dragi prvašići, danas ćemo učiti redne brojeve. Promotrit ćemo ovu sličicu, što nam ona predstavlja. Tako je, predstavlja nam vlakić sa puno vagona. Idemo brojati koliko ima vagona. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ali u tom vlakiću voze se i različite životinje. U kojem se vagonu nalazi žirafa? Žirafa je u vagonu broj 5 ili bolje rečeno u 5. vagonu. Gdje se nalazi zebrica? Zebra je u vagonu broj 5, ali nećemo ga tako nazivati, nego ćemo reći da je zebra u 15. vagonu. A konj? U 17. A gdje se nalazi majmun? U 8. Pa zajedno ćemo vidjeti gdje se koja životinja nalazi u kojem vagonu po redu. Lav je u 1., u 2. nema nikog. Slon je u 3., u 4. nema nikog. Žirafa je u 5., u 6. nema nikog, u 7. nema nikog. Majmunčić je u 8. Ima li nekog u 9? Nema. Nilski konj je u 10. U 11. nema nikog. Lavić je ili tigrić je u 12. U 13. nema nikog i 14. je prazan vagon. U 15. je zebra, 16. je prazan. U 17. se nalazi konj, u 18. nema nikog, u 19. nema nikog i u 20. je strašni medo. Znači mi smo danas nabrojali redne brojeve. Još jedanput ćemo ih pročitati. 1., 3., 5., 8., 10., 12., 15., 17. i 20. Znači redne brojeve pišemo s točkom. Redni broj označava mjesto u redu. Napisat ćete naslov redni brojevi. Prepisat ćemo. Glavni broj označava koliko čega ima. Vi slobodno možete stisnuti pauzu dok prepišete to. I još jedanput ćemo ponoviti i prepisati redni broj označava mjesto u redu. Znači kad prepišemo redni brojevi, što su glavni brojevi i što su redni brojevi, a do sada smo mi učili glavne brojeve, prepisat ćete i sve redne brojeve do 20 koristeći se zarezom. Znači 1 točka, stavite zarez, da ne pišete jedno ispod drugog, pišite jedno do drugog. Kada smo to završili, riješit ćemo uz pomoć gornje slike. Znači rekli smo da se lav nalazi u 1. vagonu. Kako pišemo taj prvi? 1 točka. I čitamo prvi. Gdje se nalazi majmun? Majmun je u 8. vagonu. Znači 8 točka. I čitamo 8. vagon. Gdje se nalazi zebra? Zebra je u 15. vagonu. Pišemo 15 točka. A gdje je medo?
Medo je u 20. vagonu. Pišemo 20 točka. Sada ćemo promotriti ove kvadratiće različitih boja i napisat ćemo odgovarajući redni broj koji je po redu s lijeva, koja je desna, lijeva strana. Znači ovo je naša desna, a ovo je lijeva strana. Zeleni kvadrat koji je po redu. Drugi, kako ćemo to napisati? 2 s točkom, ali tako? 2 točka. Žuti je, sami odgovorite, 4. Nemojte zaboraviti točku. Crveni je s lijeva, 6. Čitamo 6, a pišemo 6 točka. Sivi je 7. Znači pišemo 7 s točkom. Koji je po redu s desna? Bijeli. Znači s ove strane gledajući prema tamo je 3. Pišemo 3 s točkom. Plavi je 1. Pišemo 1 točka. Žuti je 4. 4 s točkom. I ljubičasti je 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7. 7 s točkom. Bravo. Dopuni. 1 tjedan ima koliko dana? 7 dana. Danas je 4. dan u tjednu. Tako je, 4. dan pišemo 4 točka. Upiši redne ili glavne brojeve pored riječi. 7. Kako to pišemo? 7 s točkom. 20. Pazite, to nije redni broj. 20 pišemo normalno. 12. Pišemo s točkom. 16. Tako je, pišemo s točkom. 18. Bez i, pripazite, 18 nije redni broj. Pišeš samo 18. 3. Tako je, samo 3, bez točke. Prisjetit ćemo se priče o kornjači i zecu. Tko je u priči stigao prvi? Prvi kornjača. Tko je stigao drugi? Zec. I posljednji zadatak. Ivona, Maja i Teja natjecale su se koja će prije uštedjeti 20 kuna. Maja nije bila prva, ali je bila prije Ivone. Još jedanput čitamo. Ivona, Maja i Teja natjecale su se koja će prije uštedjeti 20 kuna. Maja nije bila prva, ali je bila prije Ivone. Ko je prvi onda bio? Koja djevojčica je bila prva? Teja, tako je. Druga je bila, to smo saznali, Maja, a posljednja, to je treća, je bila Ivona. Znači na prvu crtu prva je bila Teja, druga je bila Maja, treća je bila Ivona. Lijep pozdrav!